Monsignor Nikola Eterović, hrvatski nadbiskup. Od 21. rujna 2013. apostolske nuncije u Njemačkoj do imenovanja nuncijem u Ukrajini djelovao je u vatikanskim diplomatskim predstavništvima. Apostolskim nuncijem u Ukrajini imenuje ga sada sveti papa Ivan Pavao II. Godine 1999. Početak ruske agresije na Ukrajinu za njega je bio veliki šok. Kad je počeo rat, ja sam se stvarno vrlo loše osjećao i psihički pa i fizički, jer to je toliko nevjerojatno da jedna velesila kao Ruska federacija napada jednu manju silu koja je država nezavisna, suverena i po svim međunarodnim pravima ima pravo na samostalnost, na slobodu, izgrađivati svoje društveno-političko uređenje kako ljudi žele, većina građana, demokratskim načinom izražavaju to. Nažalost, vidimo da se radi o strašnom ratu koji nas posjeća u nekim aspektima i na domovinski rat, rušenje gradova kao što je bio Vukovar, Škabrnja i drugi. Tako i sada imamo i Ukrajini, Mariupol, sada također u istočnoj Ukrajini, gradove koji nestaju. U Njemačkoj živi i velika hrvatska zajednica. Nuncija posebno raduje što je riječ o praktičnim vjernicima, što je tema i u susretima s papom Franjom. Pa kad se sretnemo, jedna od tema je također prisutnost Hrvata u Njemačkoj, jer Hrvati su tu skoro nas ima oko pola milijuna, većina su katolici, to praktični katolici koji idu nedjeljnom redovito na misu, barem lijepi postotak. I oni daju jednu posebnu dimenziju u katoličkoj crkvi u Njemačkoj. Oko svih katolika, ima oko 20% katolika u Njemačkoj koji nemaju njemačke korijene. To je veliko bogatstvo, tu doživljavamo činjenicu da je katolička crkva univerzalna crkva, kako Njemci kažu, Weltkirche. I uloga je pape, a također i njegovog predstavnika, da se potrudi da ta raznolikost bude ujedinjena, da sačuvamo jedinstvo katoličke crkve u različitosti i jezika i kultura i običaja, pa i u neku ruku i discipline. Nas je zanimalo i kako je stanje u katoličkoj crkvi u Njemačkoj, te kako nunci gleda na pokušaje liberalizacije koja nije u skladu s crkvenim naukom. Nalazimo se u procesu brze sekularizacije, tako da se ni crkve nije uvijek lako snaći što napraviti, kojim put ići dalje. Zato se u Njemačkoj crkvi dosta o tome raspravlja. Postoje žive diskusije i postoje razna mišljenja. To smo vidjeli sada i na sinodalnom putu. Ali ja mislim da svi moramo biti strpljivi, da svi moramo biti povezani u vjeri, nadi i ljubavi i biti vjerni Svetom Ocu, Svetoj Stolici, kako bi zajedno kročili možda i novim putovima, ali ti putovi da bi još više učvrstili katoličko jedinstvo na jedan drugi način koji je neophodan u ovo naše vrijeme. Nunci je na kraju zaključio kako se svi spremaju za biskupsku sinodu koja će se u listopadu održati u Vatikanu, gdje će papa izbliza moći vidjeti nade, poteškoće i realno stanje katoličke crkve u cijelom svijetu.